šta taj stan priča, bog te. Pa nije, brate, to ti je realnost, brate mane. Znaš koliko ti je, mislim, ono, kažem vam opet, ovo je jeftino. Kako je, na primjer, po Beogradu, kako je, brate, po Zagrebu i to. Ovo je jeftino, brate, boga mi. Ali, ali skočilo, razumiješ, na primjer, ono, za razliku kako je prije bilo u Sarajevu. Znači, brate, prije u Sarajevu je mogao si kupiti za nekih, za nekih 80.000 eura si mogao uzeti, brate, dobar, dobar, dobar stan. Sad, brate, možeš uzeti za te pare neku, brate, ili neki krš stan veći, malo, malo veći, srednji, tačni krš stan, ono da u fazom moraš u njega da uložiš još jedno minimum 30.000 eura. Ili, brate, možeš uzeti neku garsonjeru finu. Bolje da kupi plac i da sagradiš kuću. Pa jeste, brate, iskreno, s tim da, brate, plac u Sarajevu na dobroj lokaciji ti je challenge naći. Challenge ti je tu naći, brate moj, i mnogo teško, brate, jer imaš uvijek zajebancije sa majstorima. Moraš naći dobre majstore da ti napravi, brate, kuću. Proces je, treba vremena, brate. I kuća, koliko god da izračunaš da ti izađe, uvijek ti izađe više, brate. Jer uvijek, ono, kreneš nešto i ono, onda imaš uvijek, ono, jeftiniju i neku skuplju varijantu kad kupuješ, nebitno bilo šta je u kuhinju. Na primjer, kad dođe do toga da kupiš kuhinju, ono, uvijek imaš jeftiniju i skuplju varijantu i uvijek, ono, ideš, jebi ga, daj skuplje, razumiješ da je kvalitetnije. Tako da to ti, ono, ti računaš uvijek nekim, ajmo reći, ljudi uvijek računaju, ono, minimum. A, brate, na kraju ti izađe duplo skuplje, brate. Tako da, ono, i ako stanova šta volim, brate, odmah znaš cijenu, to ti je ta cijena i to je to, brate. Kasnije kad ga opremaš, boli te kurac, brate, njega je bitno kupit, brate. Ti kasnije možeš ga opremat 10 godina, brate. Razumiješ, ono, i čitav život ćeš ga renovirat, nešto sređivat u njemu, jebe ga. Tako da, ono, sve jedno ti je.